Aleksandra Nikolić i Nataša Radan su se tokom noći posvađale zbog Anđela Rankovića, koji je bio prisni s Aleksandrom. Nakon prvog suočavanja usledilo je i drugo, još žustrije. Šta je problem da se ja družim sa njim? Pitala je Aleksandra. Pa ne možeš, ja ti kažem da ne možeš i znam da si jedna k raspala, rekla je Nataša. Da te hoće pustila bih da te je u d, rekla je Nataša, ko si ti da mi kažeš da sam ja k, ti si ovdje spavala sa koliko njih, imani me tvojih iluzija, rekla je Aleksandra. Nakon uvreda Nataša i Aleksandra su počele da se čupaju, a obezbedjenje je uletelo i sprečilo veći sukob.